se to igra? Kako se to igra? Kaj se to ne nika? Ja. Kaži kako se igra. Kaži kako se igra. Cilj je sve ispaziti na polje. Sve. Ne smije ostati nijedna. Kako mi to nismo znali? Pa ja. Floky je odmah tu skonto. Sve napolje, sve. Šta kažeš? Nadira. Oh, what the?